Kap za dobar dan. Kad Isus siđe s gore i dođe k učenicima, ugleda oko njih silan svijet i pismoznance kako raspravljaju s njima. Reče netko iz mnoštva: Učitelju, dovedoh k tebi svoga sina koji ima nijemog duha. Rekoh tvojim učenicima da ga izagnaju, ali ne mogoše. On im odvrati: O rode nevjerni, dokle mi je biti s vama? Dokle li vas podnositi? Dovedite ga k meni. Isus se povukao u goru na molitvu. U međuvremenu dok silazi k učenicima, oko njih se skupio silan svijet i pismoznanci, razvila se žestoka rasprava. Čovjek je učenicima doveo svoga sina da ga ozdrave, da ga oslobode od nijemog duha, a oni to nisu mogli. Pokušavali su, ali su nakon svakog pokušaja ostajali posramljeni. Neuspjeh nas uvijek urušava i guši hrabrost za novim pokušajem. Ubrzo odustaju i nastaje glasna rasprava. Pismoznanci vjerojatno provociraju. Otac moli novi pokušaj. Neki se smiju i rugaju. Isus ulazi u taj pomiješani košmar i unosi mir. Tko je taj rod nevjerni kojeg Isus mora podnositi? To su najprije sami učenici, jer nisu imali snage ozdraviti mladića. Snaga izvire iz molitve i posta. Rod nevjerni su i oni koji su tražili ozdravljenje, jer je za to potrebna vjera. Rod nevjerni su i svi oni koji su se naslađivali njihovim neuspjehom. Ipak, Isus ne ostaje samo na prijekoru, nego rješava cijeli problem onako kako to uvijek čini. Kako tada, tako i danas. Dovedite ga k meni. To je rješenje svakog našeg problema. Isus želi našu suradnju, ali je uz post i molitvu ključ u tome da se svakoga tko treba pomoć dovede k Isusu. On je taj koji ozdravlja. On je taj koji oslobađa. Isuse, sve je moguće onome koji vjeruje, zato pomozi našoj nevjeri.